svi postati onako malo gužmovito, kako bi se reklo. Jer stiže nama puno Slavonaca, puno mladića, za čije bi mjesto trebala dobra jedna lijepa ravnica. Naime, čovjek iz ravnice zove se sljedeća skladba, za koju su glazbu i tekst napisali Josip Valentić, aranžman Ivan Prima. Dakle, ovo nisu, nije čovjek iz ravnice, ovo je puno krasnih ljudi iz ravnice. I to, muška pjevačka skupina Bače iz Tenje i tamburaški sastav Žeteoci iz Osijeka. Yeah.